Ušli smo u eru eksponencijalnog porasta količine podataka koji se generiraju velikom brzinom i pristižu iz različitih izvora kao što su senzori, društvene mreže, mobilni uređaji, transakcijski sistemi i sl. Zbog ovog fenomena je u ICT industriji došlo do popularnosti nove discipline data science koja je u stanju dati pravu smisao tim podacima. Data science primjenjuje znanstvene metode i algoritme iz različitih disciplina, a kao jedna od takvih disciplina su machine learning algoritmi. Machine learning algoritmi automatski raspoznavaju složene obrasce zakopane u podacima i uče iz tih obrazaca, što nam takva tehnologija daje mogućnost razvijati aplikacije koje su sposobne samostalno donositi odluke. Primjeri takvih aplikacija su raspoznavanje govora, raspoznavanje lica, pa sve do samovozećih automobila koji nas čekaju u bliskoj budućnosti. Polaznici seminara upoznat će se s ovom interesantnom tehnologijom koja nam donosi beskrajne mogućnosti primjene u svim industrijama koje raspolažu sa podacima. Naučit će kako transformisati poslovni problem u algoritam, kako pravilno odabrati algoritam, te kroz praktične primjere u programskom jeziku R naučiti razvijati machine learning aplikacije. Vidimo se u Akademiji 387.